A sada nekoliko riječi o jednoj borilačkoj vještini. Zove se Nanbudo. Nanbudo je moderna borilačka vještina i šport zasnovan na komunikaciji kroz pokret, meditaciju, vježbe disanja, energetskim vježbama i istočnjačkom principu samoobrane. Nanbudo je ujedno i prvi hrvatski šport koji je Lijepu našu predstavljao na jednom službenom svjetskom natjecanju u kolovozu godine 1991. u Barceloni, na kojem su članovi hrvatske Nanbudo reprezentacije osvojili prve medalje za mladu hrvatsku državu. Večeras ćete doživjeti spoj borilačke vještine i plesne koreografije na glazbu Concerto de Aranjuez.